svoje krštenje. S ovim videom krećemo od početka Svećeva života. Znači krećemo sa rođenjem i odgojem. I pitanje, kako odgojiti dijete? Većina roditelja nastoji svom djetetu dati sve, osigurati sve. Osigurati miran, siguran život u jednom materijalnom blagostanju. Ali itekako nastoji mu dati odgoj da bi se znalo nositi sa svakodnevnim izazovima i sa svime onim što ga čeka u životu. Sve to i više je dobro. Što je ono pod sve što mu daješ? Je li to život, smisao, ili je to životarenje i jedna ispraznost? Naravno, i Sveti Franjo je imao roditelje, imao je odgoj. Pogledajmo početak njegova života. Svetac je rođen davne 1182. godine u malom talijanskom gradiću koji se zove Asiz. To je vrijeme, naravno, križarskih ratova, a itekako vrijeme kad su u Italiji mnogi nemiri ratovi između gradova. Rođen je od majke Pike i oca Pietro Bernardone, to jest od oca Petra. Otac je bio međunarodni trgovac tkaninama, možemo reći danas vrlo uspješan biznismen. I to onim finim tkaninama koje su nosili kraljevi, plemići. Znači, bio je vrlo uspješan i bogat čovjek. Rođeno dijete je prvo dobilo ime Ivan, ali kasnije je preimenovan u ime Franjo, to jest Francesco ili Francuzić. Zašto? Prvo, što zbog majčina podrijetla, a drugo, zbog očevih trgovačkih interesa, trgovanja u Francuskoj. Kako je sve započelo? Pogledat ćemo opet u franjevačkim izvorima. Roditelji su ga od rane mladosti odgajali za ispraznosti svijeta. Dok je on objesno nasjedao njihov bijedni život i vladanje. Zapravo, postao je tašti i objesniji od njih. Takav je bio od djetinjstva, pa gotovo sve do 25. godine svojega života. Zanimljiv opis života jednoga sveca. Ali još je zanimljivije promjena imena. Promjena imena otkriva u kojem smjeru ga otac želi odgojiti. U smjeru poslovanja, u smjeru karijere, uspjeha, bogatstva. Jednostavno u smjeru onoga što većina naših roditelja pokušava usmjeriti i nas. Uspjeh. Ako ćemo govoriti o vjernicima, vrlo vjerovatno su Franjini roditelji bili vjernici, možda vrlo pobožni. No međutim, kako zna bivati, vrlo vjerovatno Bog u obitelji nije bio Bog, nego je bio možda novac, uspjeh. No novac i materijalno prođe. Tako su ga odgajali za ispraznost svijeta. Da je Franjo nastavio očevim stopama, vrlo vjerovatno bi bio jako uspješan, poznat, bogat, trgovac sa velikom karijerom. No međutim, ostao bi isprazan, bezimen i jednostavno bi životario. Gdje je možda otac pogriješio? Otac kao otac nastojao je svome djetetu dati sve. Ali nije mu dao Boga. Ako svom djetetu ne daš Boga kao Boga, skoro pa da mu nisi dao ništa. Kako? Potvrdu ovoga vidjet ćemo kasnije u Franjinom životu, to jest još malo. Sve snove, sve u slavu, sve bogatstvo koje je otac htio dati Franji, koje mu je htio osigurati, Sveti Franjo će ostaviti. Sve će napustiti što je otac htio za njega veliko. A nažalost, otac će ostati sam u svom bogatstvu. Vjerujem da puno tog možemo naučiti od Franjinog odgoja, rođenja i djetinjstva. Pozvani smo dati svom djetetu svoje vrijeme, dati sebe, ali dati mu Boga, dati mu Božju ljubav. Poslušajmo Svetog Franju, pa nastojimo činiti tako. Mir i dobro.